Uvažene dame i gospodo, dobrodošli u Spinit, u netom otvoreni inkubator Tehnološki park Splitsko sveučilište. Domaćin, uvaženi profesor doktor ciencije i rektor Dragan Ljutić će vas u ime domaćina ovdje pozdraviti, a nakon toga i nakon njegovih obaveza koje on mora ispuniti nakon ovog sastanka, nastavit ćemo sa postavljanjem našeg projekta, najvećeg projekta u mome mandatu, projekta Tehnološki park Split, koji je jedan od iznimnih događaja, zapravo reći ću, evo ovako prilično emotivno, u višegodišnjem radu brojnih mojih kolega. Uvaženi gospodine rektore, u svojstvu domaćina pozdravite ovaj skup. Molim vas da ispričate gospodina rektora koji će nas morati napustiti. Njegovi kolegi su ovdje, obavili smo jedan sjajan posao pred sat vremena, na kojem je sudjelovao gospodin rektor. On će reći nekoliko riječi i o tome i o ovome današnjemu događaju. I eto, predlažem da ga pozdravite. Još jedan, izvolite gospodine. Gospodine gradonačelniče, cijenjene kolegice i kolege, dragi prijatelji, dragi svi, vidite kako je to u Splitu. Ovo vam je kao gruda snijega. Najprije počne mali inkubator na Facebooku, onda se desi veći inkubator u okvirima Tehnološkog parka i onda vam sljedeća stepenica je upravo ovo što je gospodin gradonačelnik sad najavio, Tehnološki park Split. Ne možete biti neponosni. A osobito zadnjim riječima koje smo imali prilike čuti naših budućih korisnika upravo ove zgrade koji surađuju sa cijelim svijetom u principu, koji kažu, bila mi je odluka da li otići ili ostati. I vjerujte da je prevagnuo osjećaj prema domovini i mogućnosti da napravim nešto korisno i dobro upravo ovdje u ovoj zgradi, i odlučila je kolegica ostati. Pa mislim da zapravo nema bolje inicijacije, ostanka naših mladih ljudi koji imaju enormnu snagu, potencijal, vrlo, vrlo znanstveno potkovani u okviru našeg sveučilišta, nego da im se da mogućnost, perspektiva. Ako nemamo cilj, ako nemamo perspektivu, onda idemo u jednu letargiju koja sve nas uči, osobito danas, kada je vrijeme COVID-a, kada se pomalo zatvaraju mogućnosti koje postoje, izlaze upravo ovdje, u okviru ove zgrade, a još više kad vidimo koja zgrada slijedi, odnosno to je samo pitanje mogućnosti. Koje mogućnosti za naše mlade ljude sutra pruža grad Split u okviru Tehnološkog parka na Dračju? Gospodine gradonačelniče, ja mislim da nema ljepšeg poklona nego kad mladim ljudima date perspektivu. I zato ja pozivam sve mlade, javite se, sudjelujte, budite aktivni. Ima smisla boriti se za Split, za našu državu, za našu perspektivu i opstojnost. Stoga velika hvala, mislim da radimo jedan dobar posao. I ne samo da ga radimo, nego ga realiziramo. Rezultati su bitni. I rezultati su upravo, između ostalog, i ova zgrada u kojoj stojimo. I ja se nadam, u pravo vrijeme, u pravim rokovima, realizirana zgrada
na Draškovićevoj. Stoga velika hvala, hvala svima koji su participirali i još jednom, ali zaista svim tim ljudima koji rade treba se nakloniti jer rade za našu državu. Velika vam hvala. Hvala gospodinu rektoru, on je kao domaćin ovdje uistinu na najljepiji mogući način najavio ono što slijedi pred nama. Za one koji su nam se tek sada pridružili, a vidim ovdje veoma drage i ugledne ljude, predstavnika izaslanika županije, gospodina Brčića, predsjednika gospodarske komore, uvaženog gospodina Jozu Tomaša, brojne moje kolege pročelnike, gospodina Morlića, uvaženog ratnika i predstavnika veterana, udruge veterana 4. brigade, poštovane i drage ljude, predstavnike županijskih ustanova, među kojima je gospodin dr. Mazanović, i sve vas ovdje pozdravljam sa posebnim ponosom i predstavljam najvažniji projekat u mojoj mandatu. Dopustite, uvaženi predstavnici medija i svi ovdje okupljeni, nekoliko točaka koje je potrebno kazati radi potpune i jasne slike oko ovog današnjeg ugovora. Malo fakata, malo činjenica, malo kronologije. Oni koji vole kazati, ja ne želim danas biti polemičan, ali moram iznijeti neke stvari koje se možda nekome neće svidjeti. Koji kažu, ah, vlada je 3 puta poklanjala Dračevac i tome se posprdno odnose, kao što su bili i skeptični ili bili protiv ulaženja u suvlasništvo grada Splita u ovaj sjajni inkubator kojega smo malo prije napunili mladim ljudima koji će stvarati nova znanja, stvarati nove poslove, tako su predvidjeli jednu činjenicu. Čujem danas neke koji kažu mi ništa ne radimo. A ja ću vam reći što je napravljeno. 2009. godine vlada je gradu Splitu poklonila zonu Dračevac, 14 hektara, vrijednu gotovo 280 milijuna kuna. Prema toj odluci iz 2009. godine o darovanju vojarne Dračevac, u kojoj mu je bila naša pobjednička 4. gardijska brigada, bilo je rečeno da će se Splitu oduzeti ta darovnica ukoliko grad Split ne realizira ABC projekt, Adriatic Business Center, koji je bio jako dobro osmišljen u mandatu moga prethodnika gospodina Kureta. Njegovim odlaskom sa dužnosti do 2017. se ništa nije dogodilo. Ništa. I vlada je postupila po svom ugovoru. Uzela je Dračevac nazad. Jer grad Split je gubio vrijeme. Nije bio u stanju uložiti 40-50 tisuća kuna za geodetsku podlogu kojom bi mogao doći do točke upisa vlasništva. Grad Split, moji prethodnici, su dizali tužbe protiv sveučilišta zbog nepodmirenih dugova, što je onemogućivalo grad da primi poklon vlade jer ima dugovanja prema vladi. Gospodin rektor koji je malo prije otišao, kojemu se još jedan put zahvaljujem, su njegovi su kolege ovdje, je sa mnom uspio i uz pomoć vlade sklopiti jedan ugovor o izjednačavanju, odnosno podmirenju međusobnih dugova. Grada prema državi, sveučilišta prema gradu, što je bio razlog da jedan moj prethodnik tuži sveučilište. Gledajte, grad Split tuži svoje sveučilište, gdje to je? Postoji li mogući dogovor, postoji li suradnja? Ja sam ga postigao. I tada se otključalo ono što je bilo do tada zaključeno neradom, nemarom i poticanjem grada Splita i njegovog gospodarstva u jednom potpuno krivom pravcu. U poticanje nelegalne gradnje na Žnjanu, financiranje istih nelegalnih graditelja na Žnjanu i ostalih aktivnosti koje su naš grad učinili ovisne isključivo i samo o turizmu. S
druge strane, u listopadu, dakle na samom početku moga mandata, u listopadu 2017. godine, grad Split i ja kao čelnik ITU-a, mehanizma, dakle, integralnih teritorijalnih ulaganja, u kojem se okuplja 16 gradova, mi donosimo strategiju ITU mehanizma. I temeljem te strategije povlačimo 50 milijuna eura. I u tom kandidiranju kandidiramo upravo tehnološki park Split na Dračevcu sa svoja dva projekta. Tehnološki park i prometni centar u kojem bismo trebali prebaciti prometovu garažu, osloboditi prostor prometove garaže za izgradnju POS-ovih stanova. Nekoliko godina borbe je došlo do toga da mi danas imamo 106 milijuna kuna odluku Vlade o financiranju ovoga što danas ovdje vidite što vam danas predstavljamo. Nekoliko godina je bilo potrebno za upisati vlasništvo, za promijeniti detaljni urbanistički plan, temeljem istoga sklopiti ugovore sa projektantima koji su nam napravili ovo što ćemo vam danas predstaviti, temeljem čega smo dobili lokacijsku dozvolu i potom odluku Vlade o dodjeli 106 milijuna. 106 milijuna kuna. Za prvu fazu realizacije tehničkog parka. Dopustite kazati još nekoliko stvari. U toj kronologiji važna je odrednica, sjednica Vlade održana u Žežini sudanje, par dana prije Svetoga Duje, 2018. godine, kada Vlada kaže ponovno poklanjamo dio Dračevca gradu Splitu jer grad Split ispunio uvjete za preuzimanje istog. Došli smo do tog novca, razvijamo projekat i mome nasljedniku preostaje samo jedna stvar. Prezvesati Vrpcu i pustiti mlade ljude koji se na ovom mjestu inkubatora, kojeg mu je osnivač sveučilište, prebacuju i prelaze u viši level, u višu razinu. Ovdje se inkubacije sada već razvijenim tehnološkim tvrtkama prebacuju se u ovaj prostor koji bi u sljedećih nekoliko godina probiti realizirati. Ovdje sam spomenuo nekoliko važnih trenutaka. Obustavljanje sporova grada Splita prema sveučilištu, vraćanje dugova sveučilišta gradu državi, mogućnost apsorpcije svih tih novaca i ono na što sam posebno ponosan, a što je nekoliko puta naglašeno, ali ne pretjerano vidljivo i pretjerano glasno izrečeno, a to je da sa potpisom ugovora koji će uslijediti za koji dan, jer odluka Vlade je već od dodjeli 105 milijuna kuna donesena, se uz projekte poput Palače života, Biraj biciklu, projekta Četek Palme, nabavke 18 autobusa za naše javno poduzeće Promet, te uspostavu važnog, izuzetno bitnog tiketing sustava za Promet, grad Split i ITU mehanizam dovodi do 100% ugovaranja sredstava. Dakle, potpune apsorpcije sredstava koje su nam pružene. Dakle, to govori o našoj kompetenciji, našem znanju, naše spremnosti da budemo konkurentni na tom izuzetno bitnom, značajnom tržištu kako znanja, tako i projekata. Vratimo se samo nekoliko minuta u nas. U trenutku kada je moj prethodni kuret zamislio projekat ABC temeljem kojega je Vlada dodijelila Dračevac Splitu, za izvedbu i provedbu zapravo samog programa osnovao je SRAG. Splitsko razvojna agencija, koja je u dva mandata do 2018. godine životarila na papiru, bez ičega. Nije postojala. Dolaskom moje uprave mi osnivamo RAS, Razvojnu agenciju Split, čiji direktor, gospodin Matinić, je ovdje, koji će vam predstaviti važnu komponentu ovog projekta. RAS, zajedno sa našom upravom za EU, međunarodne fondove, čija pročelnica je ovdje nazočna,
su u gradu Splitu u novom mandatu povukli i ugovorili više od gotovo 400 milijuna kuna, a samo rast 366. Podsjetit ću još na jednu činjenicu. Kad sam preuzeo dužnost gradonačelnika, grad Split je povukao 9,4 milijuna kuna. Vidite razliku. To je plod ustrajnog rada mladih stručnjaka, neopterećenih ideologijama, neopterećenih strankama, neopterećenim politiziranjem, nego ustrajnim kvalitetnim radom. Zašto sam spomenuo stranke i politiziranje? Jer upravo tako, to je ono moja prva rečenica, su u gradskom vijeću odbili gradu Splitu da bude suvlasnik ovog vodnog inkubatora. Ja sam u sklopu svojih ovlasti donio odluku da u sklopu mjera koje sam prošle godine sa svojim stručnjacima donio, a radi oporavka zbog COVID-a, donio odluku o dodjeljivanju potrebnih sredstava za sufinansiranje rada ovog inkubatora kojega smo stavili u ovom. Upravo znajući da će 3 godine boravka tih mladih start-upera u ovom prostoru biti dovoljno da narastu toliko jako i toliko snažno da u dovršenom tehnološkom parku Dračevac nastave se svojim konkurentnim poslovima visoke tehnologije. Vi ste vidjeli ovdje u naslovu da sam stavio naslov Spider. Moja želja, da nije odluka, koja je temeljena na konzultacijama i sa obitelji, ali i sa veteranima 4. brigade, čiji predstavnik ovdje predstavlja, je kada se ovaj park dovrši, u čast velikog Andreja Matijaša Pauka, taj park tako i nazove. To je moja želja, na mome nasljedniku je da to imamo. Smatramo to potrebnim, jer na tome mjestu je i krenula obrana Splita i Dalmacije. Na ovome mjestu će se kreirati budućnost Splita i Dalmacije. Ponosan na to i ističući činjenicu da je ovaj posao uz sve ostale poslove i privlačenje brojnih financijskih sredstava u grad Split i splitsku aglomeraciju praktički dovršen. Gospođa ministrica Tomišak je pred 20 dana kazala da je na području splitske aglomeracije, odnosno grada Splita, aktivirano 3,4 milijarde kuna projekata. Podsjećam, riječ je o aglomeraciji Split Soli za izgradnju kanalizacijske i prometne mreže. Tu su ovi malo prije spomenuti 100 milijuna kuna koje su odradila naša EU služba fondova u gradskom poglavarstvu te RAS, kao i cijeli niz drugih projekata koje smo ostvarili i kao partneri i kao glavni partner. Dakle, pred nama je vrlo jasna budućnost temeljena na znanju, temeljena na kompetencijom, temeljena na strategiji koju upravo dovršavamo. Neki su postavljali pitanje gdje je strategija razvoja grada Splita. Mi smo započeli s njom na samom početku mandata. I onda smo i stavili lagano na led, smo čekali nacionalnu strategiju koja je donesena pred nepunih 2 mjeseca. Uskladili smo se s njom, vrlo skoro ćemo je predstaviti njezinu završnu fazu. Kao podlogu za daljnji razvoj našeg grada, kao podlogu za apliciranje na brojna financijska sredstva, kao podlogu za kreiranje novih projekata s kojim ćemo biti konkurentni na europskom tržištu financiranja, odnosno ideje. Sve ono što do sada nismo bili. Jer prije mog mandata nije bilo ITU mehanizma niti strategije za ITU. Nije bilo strategije razvoja grada. Nije bilo agencije koja je mogla povući te novce. Nije bilo službe onako postavljene kako je trebalo biti postavljena i nije bilo europski projekat. Danas, kada vidimo sva ostvarenja europskih projekata u gradu Splitu, ljudi misle da je to palo s neba. Ne. To je posljedica krvavog, ustrajnog, kompetitivnog rada i truda i znanja ljudi koje danas
ponosno ovdje pozdravljam, srdačno se zahvaljujem, iskreno se zahvaljujem i molim da nastavite istim tempom kao što smo to mi radili u tišini i miru prethodnim godinama. Otvoren za sva pitanja nakon predstavljanja koju će odraditi dva moja ključna suradnika na ovaj projekt, savjetnik Krešimir Budiša i direktor razvojne agencije gospodin Batinić. Srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem na pozornosti. Dobar dan još jednom svima. Tehnološki park Split. Hvala te park. Nadam se tako na ovu grupu. Je definitivno najveći, najkompleksniji projekt koji je grad Split vidio, pa zaista već dugi niz godina, možda i nije. Njegova realizacija zapravo je unutar radne zone Dračevac. Gradonačelnik je već ovaj uvod napravio kome je kad zašto darovano, ali ja ću se koncentrirati na ovo samo zadnje. Dakle, zadnjom darovnicom vlade od prošle godine, znači isto upalo na Svetog Ljuna 7.5. 2020. godine, darovano je zemljište gradu, ali pod uvjetom da je realizira u centralnom zgradu tehnološkog parka do 2023. godine i da sve ostale objekte realizira u idućih 25 godina. Čisto percepcije radi da znamo da ovo nije nešto što je sad preko noći, nego će se na ome raditi desetljeće da bi se u potpunosti napunilo, realiziralo i stvarno stavilo funkciju. Ovaj inkubator danas, znate kada je započeo? Krajem 2016. 5 godina nakon je otvoren, evo sad će biti, kako kaže ravnatelj, vjerojatno i oko 80% popunjen. Puno ljudi je pitalo jel to ima smisla, nema li potrebe današnji rezultati i evo popunjenosti ovog inkubatora, a i stanje poduzetništva u gradu Splitu ukazuje da ovaj projekt itekako potreban, a o tome će kolega Batinić nešto više. Dakle, cijela radna zona Dračevac, ovo sivo što možemo vidjeti na ovom dijelu je rečena garaža, novi prometni centar grada Splita i garaža prometa, a ovaj ovdje dio, znači istočni dio, pardon, zapadni dio, je tehnološki park. On obuhvaća osim ovih prometnica, na samom tehnološkom parku se mora raditi kompletno nova mreža prometnica. Također, ti projekti su također u izradi, u fazi idejnih i glavnih projekata i oni će isto ići u realizaciju paralelno. Kompletna infrastruktura zone, ceste, plin, instalacije, nove struje, vode, kanalizacije i svega, toga ide skupno. Ovo su rečene te tri faze tehnološkog parka, da možete uopće identificirati razinu u kojem obuhvat projekta se radi. Faza 1 je ona koja je zapravo u biti spremna, u nekoj fazi za realizaciju. Površine 418.000 kvadrata, izgradnja do 50.000 metara kvadratnih, znači površina, neto kvadratna površina gore, ima više faza. Faza A je ova koja je danas raspisan natječaj za projektiranje do kraja i gradnje. Znači natječaj za gradnju ove zgrade je danas raspisan. To je samo po sebi jedan. Samo ta nabava je vrlo, vrlo, vrlo kompleksna i na njoj se radi zadnjih nekoliko mjeseci i ona je danas otvorena. Faza B, faza C su jedan je dio proizvodni, to ovaj širi dio, ovaj dio je urezni. Faze 2 i 3, to je nešto što ostaje za budućnost. Dakle, niti je sigurno da će se ovo sve napuniti odmah, niti će to moći biti u mandatu ili jednog idućeg gradonačelnika, ovo je nešto što će se kontinuirano prostorno moći realizirati u idućim 10-15 godina. Ovaj prostor, znači druge faze, ima 75.000 metara četvornih, ima dva tornja i on je isto također uredsko proizvodni. Čestica 2C je treća faza, ona ima hotelsko kongresni dio kao komplementarni prostor svim ovim sadržajima uredskog proizvodnog tipa. Ovo je vizualizacija cijele zone, kako bi ona trebala izgledati kad bi se cijela razvijala. Govorimo i o ovome dijelu prometnog centra koji će također skoro biti predstavljen od strane direktora
prometa, koji također je u fazi pripreme i kandidacije za iduće programsko razdoblje. Ovo je taj cijeli tehnički park, ovo je prva faza koja ima lokacijsku dozvolu, a ono što smo raspisali natječaj danas, tih rečenih dobivenih 105-106 miliona i oko 150 miliona kuna vrijednosti je ovaj ovdje L-O-U. Prva faza, dakle ona koja je najspremnija, ona koja može ići realizaciju skoro i ovisno o iskaz interesa poduzetnika. Dakle, neće grad graditi nikad ono što nema smisla. Ovi ostali dijelovi se mogu i realizirati se prema interesu. Fakultet građevinarstva, arhitekture i geodezije zajedno sa profesorom Gabrićem je dakle, napravio ovaj projekat i stvarno zahvaljujem i cijelom fakultetu na stvarnoj ekspeditivnosti i pomoći u nekim težim trenucima da uspijemo pripremiti sve na vrijeme i prijaviti ovaj projekat. Tri glavne cjeline, rekli smo faza A, faza B, faza C, predviđa izgradnju koristeći postojeću infrastrukturu, faza A, za faze B i C se moraju napraviti nove ceste, nove vodovodne instalacije, infrastruktura, struja i tako. Faza A, znači ova centralna zgrada, se rekonstruira iz svima vama vidljive danas na terenu bivše zgrade vojarne 4. gardijske brigade Pavlovci. To je ovdje L građevina koja znate nasuprot općinskog suda, ona je zapravo istih gabarita kao i općinski sud, nekih oko 8000 kvadrata. Ova sedilitacija jedna će se maknuti da pravi prolaske ceste i ova zgrada će se povući u novu zgradu. Kao što ste ovdje danas imali priliku vidjeti, ne znam koji su od vas ovdje obilaziti ovu zgradu, ova zgrada je gotovo do kompleta temelja srušena. Ona je ostala sama u kosturi. Slično će biti sa ovom zgradom, a time zapravo radimo na recikliranju tih zgrada, jer jednostavno nismo od prvog dana pristali na rušenje te zgrade, jer to predstavlja veliki financijski, ali možda i mentalni i svaki drugi sentimentalni udarac. Centralna zgrada, znači ova L građevina, se može realizirati samostalno. Znači ovo će biti prikaz ako se ona realizira bez ovih drugih faza, odnosno etapa, ako se ne bude radilo komunitarno. Također, novog gradonačelnika, novu upravu čeka raspis obvezujućeg natječaja da bi on vidio ima interesa za ovim drugim zgradama. Ja sam siguran da će biti, kolega ću malo više nešto o tome reći, ali znači gradit će se prema interesu. Ako bude samo evo sredstvo, onda će taj objekat izgledati ovako kao što je ovdje vidljivo, znači evo ovaj najcentralni prostor ispred općinskog suda. Arhitektonski oblikovanje izgleda kao jedna suvremena moderna zgrada tehnološkog parka, dakle definitivno i u Hrvatskoj ne postoji. To je nešto što u Hrvatskoj ne postoji, ali postoji u svim nama susjednim državama Zapadne Europe, postoji u brojnim drugim inovacijskim državama, u Izraelu i brojnim drugim državama gdje je ovo standard. Ovo je standard već možda 5 do 10 godina. I ova zgrada je standard već 5 do 10 godina, mi smo danas tek krenuli put kasnimo, ali tu smo. Ovo je oblikovanje, znači zgrada jugoistočni pogled, ono što je bilo važno naglasiti, postoje super lijepi tehnološki parkovi u Hrvatskoj u vizualizaciji. Mi nismo nikad stremili napraviti najljepšu zgradu koja ima prekrasan neki električni omjer. Takve zgrade su enormno skupe. Poanta ovog prostora nije da bude skup, niti da bude najljepši, nego da bude savršeno funkcionalan, da svim onim svojim korisnicima, svojim poduzetnicima bude ugodan prostor za život i za rad. A ne da se natječemo ljepoti. Znači, natječemo se u funkcionalnosti, u sadržaju. Ovo je oblikovanje Sjeverne ulice, znači cijeli tehnološki park, cijeli obuhvat je zamišljen kao jedna velika šetališna zona. Najlakše je možda to prikazati na primjeru Splita 3, jer tako nekakav kaskar ne odliči zauzimati radi konfiguracije terena i ovaj objekat. Sve ceste, komunikacije, garaže i sve je ispod tih objekata. Tako da, ljudi koji će biti u samom tehnološkom parku zapravo će biti u jednom ugodnom okruženju šetališta. Prva faza, kao što sam rekao, ima i veliki garažni sadržaj ispod sebe. Jasno je da je i prostor Dračevca dislociran i logično morate imati garažni dio, ima 1000 parkirnih mjesta.
Garažni dio nije smješten ispod ove građevine, jasno zato što nju ne rušimo, nego je ostajemo kako je, tako da ispod nje nećemo pokazati garažu. Garaža i svi objekti su modularni. Ono što je važno znati da se objekti stvarno ovog grada premenite. Svako bude interes da se radi samo uredski dio bez ovoga proizvodnoga, radit će se samo ovaj garaže i samo uredski dio. Ako bude interes da se radi jedan dio uredskog i jedan dio proizvodnog, onda će se nadograditi na ovaj način. Morate razumjeti da je zato i priprema projekta i lokacijske dozvole osmišljavanja projekta uzela izvjesno vrijeme, jer ovo je vrlo, vrlo kompleksan projekt da ga na ovaj način gradite da bude izuzetno modularan. Sama zgrada, centralna zgrada je suteren i ona će zbog rasta okolnih terena će ovaj suteren zapravo biti jednom dijelom ispod razine budućih cesta. On će u sebi predvidjeti ono što sadržaje koje zaista pretvaraju ovaj prostor Splita u jedan do sada neviđeni prostor u Republici Hrvatskoj, to je da ima i prostor za čuvanje djece i vrtić sa cijelim vanjskim prostorom, dakle za stanovnike, odnosno djelatnike u tehnološkom parku, da imaju prostor za čuvanje djece i vrtić, coworking centar, znači prostor gdje i digitalni nomadi i svi drugi koji žele imati prostor i povremeno, mogu boraviti, laboratorijske prostore, 3D laboratorije, dakle i neke druge laboratorije koji zapravo su nešto što je danas apsolutna potreba svih ovakvih sustava. Koji će to tek laboratorij doći, još i vrijeme pokazati. Dakle, tu će biti vjerojatno i gaming laboratorije za razvoj igrica, za razvoj nekih drugih IT sustava, ali vrijeme će pokazati. Dakle, imamo osim toga još jednu i specijalnu naravnu teretanu koja će, taj prostor mora biti za cjelodnevni život i boravak tih djelatnika na tom prostoru. Prizemlje je zamišljeno kao jedan cjelovito otvoreni prostor, kao što vidite sa zelenilom, sa i zelenim penjačicama i oblikovanjem zgrada, na jedan način na koji se to radi u zapadnoj Europi, sa otvorenim prostorom restorana, kafića i svih drugih sadržaja, jer naravno ta publika koja će tu raditi, a govorimo o ovome tu prostoru od gotovo 1500-2000 djelatnika, imaju stvarno i potrebu i za restoranima i menzanim sadržajima koji će tu biti. Sama centralna zgrada, osim ovog parka, dakle, ima ulazni hol sa recepcijom, ima centralnu kuhinju u ovom dijelu, ima menzu za oko 500-600 ljudi u jednom trenutku sjesti. Jasno je da Dračevac je opet neizolirana zona od grada, kad se rade ovakvi objekti i sadržaj, potrebno je predvidjeti ljudima za cjelodnevni boravak na toj lokaciji. Ima i trgovinu, također iz izvjesnog razloga, ova centralna zgrada je iz razloga upravo to centralna, ona ima osnovne sadržaje za sve buduće zgrade koje će se tamo graditi, da imaju komplementarnost i sadržaj koji ljudima da rade. Ovo je arhitektura izgled tog prostora, dakle šetališna zona unutar. Ovo su, prepoznat ćete, dijelove stare zgrade, jer se negdje ta stara zgrada nastala, dakle na jednim dodatkom i aneksom u kojoj se zapravo vi nećete niti znati da je to stara zgrada. To je stara zgrada, vojarna 4. granice zgrade. Prvog četvrtog kata, ovaj dio ovdje je proizvodni, znači on će biti etatnim dijelovima proizvodan u neku ruku. Tu će biti i laboratoriji, testiranja, proizvodnja. Neki su već iskazali interes za taj dio, za proizvodnju. Naravno, ovisit će o nisu to kapaciteti da tu možete napraviti sad dobro mega tvornicu, jer nije ni realno na toliko prostor, ali možete imati prototipiranje, manju proizvodnju, pričamo se to startupi 50-100 djelatnika koji sigurno mogu tu znati svoj prostor na proizvodnju. U B dijelu imamo urede koji se mogu unajmiti po katu podijeljeno od 1000 do 2000 metara, do 7000 metara kvadratnih za modularno uređenje od strane samih korisnika. Dakle, oni koji će zakupiti ove urede na 10 i više godina će odlučivati koliko prostora zakupuju i kakve sadržaje žele, na koji način žele organizirati svoj rad, da li prema gore, da li plošno, ali to je način na koji će to. Zgrada centralna opet ima malo drugačiju konfiguraciju svih ostalih, zato što je centralna, pa ona ima uredske prostore za cijeli tehnološki centar, znači za upravu i za sve djelatnosti koje će tu raditi. Ima inkubacijske urede,
Dakle, oni mladi koji će izaći iz ovoga i inkubatora spinuti brojnih drugih dijela u Splitu, će imati manji ured od 50 do 70 kvadrata. Zatim, ono što je također jedna stvar, svjesni smo u gradu Splitu da ne postoji ozbiljan konferencijski prostor. Ne postoji. U gradu Splitu, nažalost, osim sveučilišta koji ima određene kapacitete, grad Split ne može primiti 400 ljudi nigdje. Evo, ovdje će prvi puta noći. Dakle, grad Split sa ovom centralnom zgradom dobiva konferencijski kapacitet ukupni oko 800 ljudi, modularno 400, pa 200, 200 ili 100, 100, ovisno kako ovaj kongresi budu nalagali, ali dakle, dobio jedan dodatni veliki sadržaj koji može služiti turističkoj industriji. Dakle, nije isključivo da je namijenjen cijeli prostor samo tehnologiji, centralna zgrada će imati stvarno sadržaj koji Split do sada nisu postojali. Drugi kraj, imamo federacijske urede, to su i veći uredi, 100-200 kvadrata, oni se mogu, imaju mogućnost spajanja, dakle nekad može biti 300-400 kvadrata, ovisno o samom iskazu interesa ljudi koji će tu biti u zakupu. Također, slična stvar i sa ovim trećim četvrtim kratom, vidimo da to se uredi, ima oko 6000 kvadrata tih ureda, znači u samoj zgradi oko 18000, 6000 kvadrata su uredi. Imamo jedan mali kafe bar također na krovu, otvoreni krov, fotonaponski, jedan dio koji će imati fotonapon, jedan dio otvorenog krova. Ako se popnete na vrh ove zgrade, vidjet ćete nešto slično, dakle ima jedan dio fotonapon, jedan dio otvorenog krova za odmor i relaksaciju. Evo, bili smo u Izraelu, tamo taj se, recimo u Tel Avivu, ovaj se prostor koristi za razne aktivnosti, treninge i svašta na otvorenom. Tako da, zgrada centralna je stvarno ona multifunkcionalna i ona bi trebala da dugo, dugo vrijeme poslužiti stvarno kao ono osnovni sadržaj tog prethodnog plana. Unutrašnja arhitektura, kao što vidite, opet specifična, drugačija, do sada malo atraktivna u tom smislu u Splitu, da se nije baš imao prilike vidjeti. Centralna menza, dakle centralni ovaj prostor od 500-600 ljudi za sjesti. Arhitektura je ovog drugog kata, znači ovo je stara zgrada obučena sa cijelim novim sadržajem. Ovo je otprilike tako bi izgledali ured u samom tom tehničkom parku. Ono što je važno je da sve imaju poglede na zelenilo i na obje strane, da su svi prostori i osmišljeni način da su okrenuti staklu i svijetlu i što je važno, nema takvih nekih prostora koji ne bi bili atraktivni za najam. Ovo je taj novi kafe bar na krovu. Vanjski izgled objekta, važno je znati da je sjena itekako važna za rad, ne znam koliko ste i to pratili, ali i o tome se razmišlja. Dakle, održivost, NZ, građevine koja bi bila takva prva u gradu Splitu, gotovo nulte potrošnjene. Eto toliko od mene o samom objektu. Kolega Batin